prvih 6 mjeseci, odnosno skroz pa negdje do početka festivala, Kino Mali nije imao digitalnu opremu. Kao što smo vas bili više navrata informirali, producenti, odnosno distributeri nisu nam dostavili kopije jer se sve bilo prebacilo već na digitalno i bilo je zaista već vrlo zabrinjavajuće poslovanje, odnosno gledanost. Međutim, mi smo uhvatili ritam i... Ja sam počeo sve pozdravljeni, želim vam sve najbolje u 2014. godini. Ja ću samo se nadovezati na ove radove, dakle to je na glavnom ulazu će biti karta i objašnjenje svim gledateljima gdje će biti ulaz i to će, nadamo se, svima biti jasno. Vezano za rezultate u 2013. godini, dobili smo novi projektor tijekom festivala i doista sam smatrala da će 2013. godina biti među najgorim godinama od početka otvaranja kina, upravo zbog tih loših rezultata tijekom prvih 6 mjeseci. Knjigovodstveno čeka prijav, dakle u kinu se tijekom godine prikaže preko 200 filmova, doista je ovaj dug proces. Mi kod 31. moramo pripremiti rezultate za Europa Cinemas, dakle za europske fondove gdje im šaljemo ono vrlo detaljno o svakom filmu, koliko je bilo gledatelja, koliko je bila zarada, koliko dugo se prikazivo, koliko je bilo gledatelja itd. Tako da ćemo te rezultate imati na kraju mjeseca, međutim to je možda predetaljno da šaljemo medijima, zato smo sad pripremili ove malo opće podatke. Od nama najvažnijih programa je svakako onaj matineja za umirovljenike. Tijekom 2013. godine imali smo 7 projekcija, od toga 844 gledatelja, što znači da je prosječna gledanost oko 120 gledatelja po projekciji, što je doista lijepa brojka i mi se uvijek veselimo našim umirovljenicima i oni nama.